Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobrodošli u moju Hrvatsku. Vašeg i mog današnjeg gosta bih mogla 60 minuta predstavljati i ne bi bilo dovoljno, pa je doista bilo teško izabrati nekoliko rečenica od doista obimnog životopisa. Evo koje su to rečenice. On je jedan od vodećih svjetskih stručnjaka u području matematičkih nejednakosti, jedan od najproduktivnijih svjetskih matematičara, s više od 1150 objavljenih radova, ali prihvaćenih za tisak u matematičkim časopisima. Te 10. svjetski matematičar koji je prešao brojku od 500 radova, također je i najcitiraniji hrvatski matematičar s blizu 4400 citata, s tim što pretpostavljam da su to malo stariji citati. Srdačan pozdrav vašem i mom gostu, akademiku Josipu Pečariću. Pozdrav vama i vašim gledateljima. Kako rekao, doista bih mogla 60 minuta samo govoriti o vašim zaslugama, ali evo još nešto možda za doprinos u znanosti. 96. dobili ste državnu nagradu za znanost, dakle za prirodne znanosti, a 99. odlikovani ste ordenom reda Danice Hrvatske s likom Ruđera Boškovića. Što vama znači kad dobijete takve? Mislim, to je bilo lijepo u to vrijeme zato što je to bila Tuđmanova Hrvatska, a poslije je došlo do promjene vlasti, onda mi sigurno me ne bi nagrađivali, da pače. Nešto što je mene privuklo, vi imate puno suradnika, vi ste profesor, vi predajete, koliko vam znači kad među vašim studentima, među vrijednom djecom, otkrijete možda jednog budućeg akademika Josipa Pečarića ili nekog drugog? Sad, teško je reći jesam li ja među njima otkrio nekog takvog i teško je uspoređivati se sa mnom. Ako uzmete u obzir da je tih mojih 1150 i više radova, najviše radova koji je bilo koji znanstveni iz Hrvatske napravio. Teško je očekivati da ćete vi imati nekog koji će biti sličan vama. Međutim, ogromno je zadovoljstvo uopće kad znate da je 40-ak ljudi iz moje matematičke škole izašlo u Hrvatskoj. Hajde, samo zamislite da 40 doktora matematike nemate na hrvatskim sveučilištima. Znači da Pečarićeve maknete sa sveučilišta, šta bi ostalo od hrvatske matematike na sveučilištu? Ni zamisliti ne smijem. Htjela sam reći da su zapravo moje kolege novinari zajedno sa mnom, evo ja sam živi primjer, zapravo poznati po tome što smo u ovoj struci zato što nam baš matematika ne ide. Zato meni zapravo nije danas jednostavno razgovarati s vama, ali sva sreća da tema nije matematika, da nisu matematičke jednakosti ili nejednakosti. Tim više što doista kad sam proučavala područje vašeg interesa, ovdje doista ima puno knjiga, puno tekstova koje ste objavili. Ono što je najzanimljivije, zapravo jako puno se bavite s tim što se danas događa u Hrvatskoj. Dakle, vaš matematički um kod vas je vjerojatno 2+2=4 i gotovo nema drugo, za razliku od nas koji možda tu i tamo možda nije loše da je 2+2 malo 5 ili -5 ili malo je više nego što... Oni koji pišu o mojim knjigama, o mojim člancima, primjećuju da i često puta prepoznaju da to što je tamo autor tih tekstova da je matematičar. Da. Jer ta logičan način razmišljanja i izlaganja stvari o kojima ja pišem je njima prepoznatljiv. S druge strane, to drugima smeta, zato što je uz to vezano i na neki način se vezuje i činjenica zašto sam ja počeo time se baviti. Naime, kad je napadnuta Hrvatska, kad je izložena fašističkoj agresiji iz Velike Srbije, zbog proširenja Velike Srbije, ja sam smatrao da u tim uvjetima čovjek može uzeti ili pušku ili peru u ruke i braniti domovinu, ili nije čovjek. Za moje godine bilo je primjerenije da počnem pisati i nekima se to sviđa. I tako da je toga jako puno izašlo. Vjerojatno sam po broju knjiga koje sam izdao, vjerojatno sam najplodniji hrvatski publicist isto. Ne samo znanstvenik, nego i publicist. Je strašno puno knjiga i on ima stvarno puno dobrih i
stručnih ljudi su se pozitivno izražavali. Među mojim akademicima Slobodan Novak je volio čitati moje knjige, hvalio. Mene je bilo sramota da jedan Slobodan Novak uopće hvali moje tekstove. Znate koji je Slobodan Novak. Ja sa akademikom Jelčićem mi smo zajedno pisali neke knjige. A evo i ova vaša naziv, vaša emisija je na neki način mali plagijat. Vi ne znate, ali postoji jedna promocija mojih knjiga u Mostaru je bila kad je promotor bio inače doktor ovih iz književnosti Marko Tokić, znači bio poznati političar koji je proganjan u Bosni i Hercegovini kao Hrvat. Bili su mu zabranili da se bavi politikom, pa su ga mu ne skinuli tu. On je govorio o Pečevićevoj Hrvatskoj i rekao je da Pečevićeva Hrvatska počiva, znači misleći na moje knjige, ono što ja pišem, počiva na 4 stupa. Jedan je Franjo Tuđman, drugi je Dario Kordić u to vrijeme kad je bilo aktualan, je u zatvoru još. Treći je Marko Perković Thompson i četvrti je biskup Košić. I hrvatski narod fali ili to zapravo da, je nadgradnja? Da, hrvatski narod je dio Pečevićeve Hrvatske. Ali ono sve što radim, radim za hrvatski narod. Je. Tako da je to dio. A ovo su, isto nisu, pojedinci su uzeti kao simboli onih koji su najviše napadani. Znači, Tuđman je kao otac hrvatske, moderne hrvatske države, onaj koji je stvorio, bez njega ne bismo imali hrvatsku državu. Dario Kordić je u to vrijeme bio čovjek koji je nevin, bio u zatvoru, 17 godina je odležao u zatvoru. Jedino što su mu dokazali je da je Hrvat, ništa drugo. Ima smiješnih situacija sa njegovim suđenjem, kako su sve konkretne kao dokaze, zločine su eliminirali njegovi odvjetnici. To pokazali su da nije istina, ali kazna je ostala ista. Onda Marko Perković Thompson za mene na neki način predstavlja sve ljude koji su imali neke talente, koji su te talente uložili i svoje stvaralaštvo za obranu Hrvatske. Ja mislim da ja spadam u tu kategoriju koja im predstavlja. A biskup Košić je najnapadeniji od crkve od Hrvata. Crkva od Hrvata stalno napadaju, mislim. Osnovno danas u Hrvatskoj je čudno, čak i žalosno je vidjeti kad imate ljudi koji ne vole ovaj narod, koji ne vole ovu državu. Mada nije ni čudo što je to tako. Pa akademić, ja čak mislim, ne moraju oni voljeti, ali neka je poštuju, jer žive u njoj i dobro im je. Pazite, da pođemo o ishodišta. Znači, koji je prvi poznati vama u povijesti, koji je simbol dobrog dijela Hrvatske, ovih danas, tih pogotovo, a koji je govorio jako ružno o Hrvatima? Ne znam na kog mislite. Marx i Engels. Znam za tu, nažalost, priču. Vrlo ružno oni, o hrvatskom ali, narodu. Ali pogledajte, ružno. Oni su rekli da treba istrijebiti hrvatski narod. Da je najgori. I da ih treba uništiti. Pa šta ovi rade? Oni sve, bilo šta što gledate danas u Hrvatskoj, bilo šta što vas učini da nije zgodno, da vas je čudi kako se ljudi mogu tako ponašati, možete objasniti polazeći od činjenice da ne, ti ljudi zapravo to rade. Ajmo mi sad malo suzit krug. Ono što mi primjećujemo da hrvatski intelektualci nekako stalno šute, kao da je to što imamo, što je karakteristično za hrvatski narod, hrvatska šutnja koja je bila, recimo to, logična, jer je trebalo u vrijeme komunizma čuvati obitelji, čuvati glave, ali nakon što smo dobili slobodnu i samostalnu državu Hrvatsku, šutnja više nije poželjna. Zapravo treba govoriti, treba pričati. Ti koji posebno trebaju govoriti su hrvatski intelektualci, hrvatske akademice. Ali evo, oni nekim čudom i dalje šute. Evo, tu i tamo neko podigne glavu, kao što recimo vi podignete i odmah brzo slijedi sjeća, slijedi spuštanje te glave. Evo, ja moram spomenuti ovaj apel Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti. Mogu i citirati predmet. Traženje da Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti donese deklaraciju o slobodi znanstvenog istraživanja i da djeluje kao autoritet, inicijator, organizator i medijator u znanstvenim raspravama o neriješenim pitanjima u odnosu na događaje u Hrvatskoj u vrijeme Drugog svjetskog rata i poslije njega. Sad slobodno možemo reći i u vrijeme Domovinskog rata, jer se puno radi na tome da se ta prošlost koja je doista bliska skroz izokrene. Mislite, to je, čitali ste iz deklaracije koju smo profesor Maršić i ja
i koje potpisa je bilo jako puno, ali pogledajte, puno biskupa, nadbiskup Barišić, puno akademika, puno sveučilišnih profesora. To je ja već i brojku, ljudi su se supotpisivali na tim portalima i bilo je, ali mislim, kad gledate imena koja su to potpisali, to je stvarno jedan izuzetno ugledan broj ljudi. I ništa. Evo, sad imamo nedavno i opet na tom tragu opet se obnavlja ta priča i sada povjesničari hrvatski to isto traže jer je sad očito da se u Hrvatskoj pokušava ponovo nametnuti i diktirati da vlast, političari odležuju povijest. E čekajte, moramo se malo na ovaj apel vratiti nazad. Zamislite drskosti što ste tražili u tom apelu uz ostalo. Budi pošten. Budi objektivan i pravedan. Stvarno ste drski. Nikada ne mijenjaj i ne izmišljaj podatke. Ustraj na točnosti. Ne budi pristran. Ne ustukni, nego nastoj riješiti problem. Doista vrlo drsko. Priznam da sam nadan. I profesor Marušić isto tako. Ja. Ali kažem i biskup i nadbiskup, svi su oni to potpisali i oni su zapravo jednako ko autor. Mi smo samo inicirali, ali oni su to supotpisali. Bili su potpisnici također tog pisma. Ono, impozantna je lista i meni je drago da se to obnavlja. Žao mi je što akademija nije uvidjela baš. Ona je na neki način odgovorila posljedno 3 mjeseca, su se mislili šta i tako. Ali ni, ja i Marušić ima i zadovoljan da su oče i odgovorili da su na neki način, ali nije to bilo. Inače ne bi bilo potrebno sad ponovo ova peticija koju su povjesničari potpisali i vidjeti u ostalom što se sve događa u to vrijeme. Ja sam imao tada još jednu peticiju koja mi se dosta lomila. Baš volite pisat. Je, puno pisama sam imao, otvorenih pisama i puno ljudi je potpisivalo i biskupa i akademika i sveučilišnih profesora. Iako sam ja dosta nepoznat hrvatskoj javnosti, ali tim koji nešto znače u Hrvatskoj, toj znanstvenoj osnovi, tako nisam baš nepoznat. Znate otprilike kad neko ima toliko puno, kad je neko u radiju, kad ima neko najviše radova, onda ljudi to cijene koji znaju što je to. Da, ja mislim da je vaša sreća u toj nesreći što ste u biti matematičara. Baš ne može svako biti matematičar i ne mogu vas iz tog polja maknuti. Da, pa zapravo i većina nas koji smo iz tih rubnih krajeva, pogotovo recimo iz Boke Kotorske, sad Boka Kotorska nije u Hrvatskoj, znači je danas u Crnoj Gori, oni pokušavaju da su pokijeli postanu Crnogorci, Hrvati, negiralo se naše hrvatstvo. Ja kad sam došao u Zagrebu, niko nije ne znao da u Boki Kotorskoj ima Hrvata, vrlo malo ljudi znao. Jer se u Jugoslaviji su pravili memoricid na hrvatskim narodom, tako da su to izbili. Onda je vama zapravo u interesu, ako hoćete u životu nešto postići, da se ne bavite poviješću ili takvim temama, jer onda da biste u takvim državama egzistirali, morate pisati i raditi nešto što ste svjesni da nije točno. Jer inače ne možete opstati. I tim povjesničarima je jako teško. I danas u Hrvatskoj nije lako, zato što vidite što se i danas dešava. I danas se dešava i u grozne stvari, pa i evo, ovo što su mene najviše napadali, vidite, prije 2,5 godine kad smo isto imali tu peticiju za Dom spremni, koja je bila zapravo obrana Marka Perkovića Thompsona i napada u Kninu na njega. Oni su povjesničari, one druge orijentacije, ove jugokomunističke orijentacije, su tražili da se svi koji su potpisali ovu peticiju, znači koji su istinu govorili, zapravo da se udalji iz svih društava povijesnih i sličnih, vjerojatno sa sveučilišta, da su oni bili, ali nisu skupili dovoljno potpisa, nisu bili zadovoljni, valjda je to, valjda. Mada je više od 50% na katedri za povijest potpisali jednu takvu strašnu fašističku peticiju koja je bila. A i danas vi, recimo, ako govorimo o pozdravu za Dom spremni, vi ne smijete istinu govoriti. Niko ne smije istinu govoriti. Čak i zabranjeno ovoj komisiji koja je sad stvorena da govori od razdoblju prije 1941. godine.
Znači, ako kažemo za dom spremni, ako kažemo da je to ustaški pozdrav, smijete to govoriti samo od 1941. kad je ustaše su bile kao oni koji su izgubili rate i to šta, i onda su i mnogo laži koje su im se uspjeli natvoriti u komunističkom razdoblju Jugoslavije. To se mora prihvatiti kao istina. A niko neće reći da su ustaše za dom spremni uzeli kao svoj pozdrav 1932. godine, kad je bila diktatura Kraljevine Jugoslavije, kad je to bila fašistička diktatura u kojoj su stradali Hrvati. I da je to bio otpor fašističkoj diktaturi, a otpor fašizmu i može biti samo antifašizam. Na tome taj pozdrav je u biti antifašistički. Da, u biti, koliko sam ja shvatila, cijeli problem je u tome kada, primjerice, gospodin Štromar kao neko ko je političar kaže mi ćemo donijeti zakon kojim ćemo zabraniti. Dakle, čovjeku se digne kosa na glavi. Dakle, ja, ako Marksa uzmete u obzir, trebate ga sažaljevati. Jer zamislite njegov život. On je dio naroda za kojeg je Marks rekao da su najgori na svijetu i koje treba da zbrisati sa lica zemlje ili nešto slično tome, a on je taj koji to treba sprovesti. Znači, on je ima, čak mu neka satisfakcija, kad je već cijeli život mora jadnik živjeti sa spoznajem da pripada tom narodu koji Marks tako loše govori o njemu i Engels, i sad on, znači, treba ga sažaljevati. Oni imaju vlast, oni imaju novce, sve, ali zapravo oni žive u Hrvatskoj. To je moja Hrvatska. O. Naša Hrvatska. Naša Hrvatska. A on je jedan nesretan što vlada u toj Hrvatskoj. Pa nije im lako, moram priznat. Zamislite, ostali su bez svoje države, bez Jugoslavije. Pa čak i to, pazite. Oni su, ako gledamo sa Marksa, pogleda Marksa i Engelsa, koji njima svetinja, Jugoslavija može nestati, ali jugoslavenstvo ne smije. Jugoslavenstvo koja treba uništiti Hrvatsku. Prema tome, samo se treba prilagoditi novim okolnostima i raditi na onom što im je Marx i Engels zadao još prije dva stoljeća. Spominjali smo i vi ste spominjali ovo što su hrvatski povjesničari potpisali. Dakle, za slobodu misli, govora, za slobodu povijesnog istraživanja njih, ako se ne varam, 24 ih je potpisalo. Evo, pročitat ću. Preko 1000 je su potpisalo na portalu. Mislim da ima neki poseban portal koji je otvoren. Ima, i ja sam prije dva dana sam gledao, bilo je već preko 1000 supotpisnika. Meni je iskreno rečeno kad iščitavam tih 7 točaka, čak mi je pomalo neugodno što traže. Evo, u smislu da se to podrazumijeva, a ne da se to zapravo moraju doktori znanosti potpisivati da je to potrebno našem društvu, umjesto da se podrazumijeva, da budem jasna. Dakle, evo prvo, hrvatska javnost dulji niz godina svjedoči nastojanjima političara i političkih stranaka da se pretvore u vrhovne tumače nacionalne i svjetske povijesti, poglavito povijesti 20. stoljeća i napose Drugog svjetskog rata. Evo, sad sam gospodina Štromara navela. Treba mi primjerice gospodina Bandića spomenuti sa ovom najnovinom inicijativom. Sve političare. Što oni sebi daju za pravo? Sve političare, čak i komisija ova o kojoj sam govorio za preispitivanje povijesti, već kako se zove, premijer je rekao da ne smije dirati Drugi svjetski rat. Tako je osnovana komisija. Idemo dalje. To nastojanje se ne očituje samo u pokušajima manipulacije javnošću, nego i u težnjama da se takozvana povijesna istina propiše rezolucijama i deklaracijama političkih ustanova i njihovih parapolitičkih izdanaka, a ponekad i u pokušajima da se znanstvena istraživanja interpretacije faktično ograniče odlukama pravosudnih tijela koje su donesene na pojedinačne konkretne slučajeve. Nešto mi pada na pamet, recimo kada je bila gradska skupština, kada se odlučivali o tome što će biti sa trgom koji više ne postoji u tom imenu, trg, dakle, maršala Tita, pa smo onda slušali rasprave. Dakle, u komisiji su sjedili ljudi koji su doktori povijesnih znanosti, dakle, doktor Hasanbegović. Sjetimo se primjerice kako je bivši ministar zdravlja Rajko Ostojić imao priču, imao svoje teze o tome tko je i što je Josip Broz Tito nasuprot, dakle... Ali pazite, Tito je pobio najviše Hrvata u povijesti. Znači, Marksova i Engelsov zahtjev o Hrvatima, on je stvarno izuzetno zaslužen u ostvarenju te osnovne ideje koje je Engels i Marks dao. Niko nije više u povijesti pobio Hrvata od Tita.
I normalno da se oni moraju boriti za jednog takvog velikog izvršioca velikih ideja, Marxa i Engelsa. Oni jadnici, kad gledam njih, meni je njih žao. Oni bi su, 45. su ovakve kao što sam ja mogli ubiti. A oni ipak mene moraju još trpiti. Jest da me nema u medijima, nema na televiziji, ali evo, postoji Laudato televizija, postoji još neke tako lokalne televizije gdje se čak i ja mogu pojaviti. Evo, recimo, gospođa Rada Borić o Josipu Brozu Tito, evo neku večer je slušam, dobro, kaže ona, dobro, neka im bude 45, a neka im bude da je mnogo Hrvata pobijeno, ali šta im sad smeta Ivo Lola Riba? Ne, vjerojatno nešto. Da, Skojevci ko nisu ubijali. On je bio Skojevac je bio. Da. I govorili su povjesničari i na televizijama su govorili zapravo o Skoju i svemu tome. Prema tome nije kao ni ubijen. Oni više hoće reći da je on ubijen, pa nije poslije rata ubijao. Na to valja misli. A ono ko za vrijeme Drugog svjetskog rata, ko oni su ubijali. Ove jame koje se otkrivaju, oni su samo posle Drugog svjetskog rata, a ne i prije su oni punili. Znate da je profesor Jurčević ima na komisiju u kojoj su oni bili, oni su jame istraživali, da su ustanovili da je ogromna većina tih jama je zapravo partizanskih. I za vrijeme rata i posle rata. Da, kakva strahota zapravo. To što u biti za svega toga komunistička ideologija koja je ta crvena nit koja sve povezuje, ali oni... Pazite, imali joj 45 godina vlast u svojim rukama. Oni su se, počeo 45. je počeo sa tim pomorom, znači genocidom na hrvatskim narodom. Je tako osnovana država i ljudi su se bojali. Počeli ste ovu emisiju kad govorite o strahu koji još uvira. Znači, oni su još od tada tim... na neki način ljude natjerali da se boje, da znaju šta su oni očekivali. Ali bilo je obrnuto. 1991. ja se sjećam da su oni bojali da će Tuđman njima to napraviti, da će ono što su oni radili nama, da će i njima nova vlast raditi njima. Međutim, njima je Tuđman ponudio ideju pomirbe. On je toliko volio hrvatske narode da je mislio da su oni to radili zato što su morali, a ne zato što su slijedili Marxa i Engelsa. Da, oni su išli svojom logikom. Evo, sad ste me podsjetili. Zapravo, ponekad se ne čudim zbog čega Hrvati dalje šute. Jedan primjer, samo jedan. Dakle, godina je 88. Jedan student odlazi svome stricu u Ameriku, a stric je dosta aktivan tamo. Dakle, čovjek koji voli Hrvatsku, koji je puno toga proživio, koji je iz obitelji koja je stradala po križnim putevima, vraća se nazad. On je elektrotehnik koji je u to vrijeme studirao, nije važno ime. On se vraća nazad i naravno UDBA kuca na vrata. Gdje si bio, što si radio, što ti je govorio stric? Jel ti znaš da možeš završiti u zatvoru? Dakle, ima nekih 20 godina i sad vam netko prijeti da ćete završiti u zatvoru. Čovjek brani svog strica jer ga voli. I kaže izvoli nam se pridružiti, dakle, bit ćeš naš doušnik, inače ideš u zatvor. Ima, dakle, dilemu. Taj momak sjeda sa svojim ocem, da, razgovara i sad mu otac kaže, to je tvoja odluka, što ćeš napraviti. Hoćeš surađivati s njima, što će biti tvoja vječna sramota, ili ćeš otići u zatvor i pretrpjeti to. On se ipak odlučuje otići u zatvor, međutim oni malo, već je to 88. dakle malo olaba i kaže dobro, mi ćemo tebe motriti što i kako ti radiš. Dakle, on je cijelo to vrijeme imao jednog čovjeka koji je kao bio nekakav kontakt s tim nekima koji kao njemu prijete. Taj, dakle, UDBA-in doušnik je imao kodno ime Brada i sad dolazi 91. godina, taj momak je u međuvremenu završio studij, poslom ide u Sisak, tamo doktor Tuđman drži govor i radi tamo svoj posao. U jednom trenutku podigne pogled i zamislite čuda kad tog čovjeka, dakle, koji mu je prijetio, kad vidi iza leđa doktora Tuđmana. Nije problem uopće, ne moramo mu reći ime, nije problem zapravo zbrojiti dva i dva i doći do imena tog. I sad on... Danas kad to priča, to je odrastao zreo čovjek, govori, meni se tada srušio sav svijet. E sad zamislite one koji su sve najgore prošli kada su opet u novim strukturama
vidjeli kako ti isti ljudi sjede. A ja sam isto imala prigodu sa hrvatskim političkim zatvorenicima koji doduše nisu izgovarali primjerice ime Josipa Manolića, ali to nije bio problem između redova shvati. Dakle, vrlo brzo su nažalost... Znate kako je Tuđman rekao? Stvarao sam Hrvatsku s ljudima s kojima ne bi ni kavu popio. Znači, Tuđman je često puta bio svjestan da među tim ljudima bilo takvim, ali su mu bili potrebni zbog toga da bi stvorio Hrvatsku i stvorio je Hrvatsku. Da, i to je razumljivo, ali nažalost nije živio ali toliko... Ali zbog toga imamo ove probleme toliko, zato što nekako trebate sa Biblijom usporediti stvaranje Hrvatske. Ili, znači, treba voditi narod 40 godina kroz pustinju, da bi onda od njega napravio da su svjesni, znači da ne bi bilo hrvatske šutnje. Da ne... A što znači pustinja? To znači zapravo da tih 40 godina, što smo bi mnogo manje imali, samo smo 10 imali sa Tuđmanom, da bi bila izolirana od vanjskih utjecaja. A to Hrvatska nikad nije bila. Ti uvijek imamo plaćene ljude izvani i koji su to radili, a imali smo taj sluganski mentalitet koji su mnogi povjesničari i pisci, i Matošo, to je sjajno opisivo o tim našim ljudima. Ja sam se isto šalio bojim se svojih šala, znate, ali čak sam i u Bujici, kad sam bio u Bujici, završio sam emisiju sa pričom kako nas stalno danas napadaju da smo ustaše. A to rade svo vrijeme. Ja uvijek ukazujem da i u Domovinskom ratu su svi branitelji bili proglašavani od Srba i od njihovih sluga u Hrvatskoj ustašama. Tuđmana ustaška država i to danas isto to ponavljaju. Ja sada kada ovi neki koji možda i nisu, znači koji su lijevo orijentirani i to tako nešto misli, govore o nama, meni je čudi kako dovoljno su inteligentni da ne usporede što oni govore i što Srbi govore u Srbiji. I kad vide da je to isto, da se ne zapitaju nad svojim djelovanjem. A ja sam se to šalio na ovaj način. Znate kako, ja bi biskup Kovšić je jednom rekao da sam ja jedini valjda od javnih osoba u Hrvatskoj koji javno priznaje da je ustaša i još ga nisu doveli na obavijesni razgovor. A znate kako ja to jasno priznam. Ja kažem kako Srbi dijele Hrvate na ustaše i srpske sluge, ja vam ne volim biti sluga. Prema tome, baš valjda ne bi voljeli da tako nastupaju hrvatski i drugi hrvatski, znači hrvatski orijentirani ljudi. I tako da ja sam čak poslije te emisije sretnuo jedan čovjek na ulici i pitao me, nije mu jasno što sam ja to htio reći kad sam to rekao. Ja kažem, pa kad vam kaže neko da ste ustaša, nemojte se ljutiti. Čovjek vas je pohvalio, rekao vam je da niste srpski sluga. I da se tako postavljate, a ne strah, ne samo da se bojite, jer njihove tindati zalijepite etiketu, ne može se suprotstaviti argumentima ono što ti govoriš. I svi što ovi govore, to je užasno. Pa govorimo ovim povjesničarima koji ste spominjali, ne ovim, nego ovim drugima, koji njeguju znači, jugokomunističku paradigmu u hrvatskoj povijesti. Njihovi su dokazi staljinistička suđenja poslije rata. Ljudi su priznavali što god su im rekli, znate što su staljinistički, a to su njima izvori. Oni, to su njima izvori za njihovu povijest. I oni se pozivaju na to i sad ovi svi, nedavno se neko za Stepinca se pozivaju na njegovo suđenje poslije rata. Pa to me kad je bio znanstveni skup ovdje u Zagrebu prije, koliko je to već sada, možda čak i dvije godine, da je neko toliko glup. A oni su sveučesni profesori. Da. Nevjerojatno. Oni kao da su uzeli od Blaževića ono što je čitao. Ja sam kao matematičar sam šokiran da neko može u bilo kojoj znanosti nešto postići da ne zna logički razmišljati. A to su nebuloze. Pa znate, kad sam Gonštajna ja se pobunio da uđe u Hrvatsku akademiju kad su ga predlagali, onda sam naveo jedno pismo, niste vi to čitali, niste. Ja sam poslao pismo predsjedništvu akademiji i predsjedniku i u kojem sam, kad sam čuo da je ovaj predložen za akademika, Ivo Gonštajn, profesor Gonštajn, sam rekao kako je, čestitao sam im, jer dobit ćemo u akademiji najboljeg hrvatskog povjesničara koji je egzaktno dokazao genocidno hrvatskog naroda. A kako je to egzaktno dokazao? On vam je u jednom dijelu, na engleskom je o Hrvatskoj, napisao kako su se Srbi svetili Hrvatima zbog zločina koje su ustaše napravili nad njima
I kao primjer naveo je kako su Srbi pobili Hrvate u Hercegovini 14. prije nego što je Pavelić došao u Zagreb. Znači, 10. travnja je stvorena Hrvatska, već do 15. je Hrvati su napravili genocid na njima. Znači, Pavelić jadnik nije ni imao u tome ništa, još nije bio došao u Hrvatsku. Ali mi smo već napravili, toliko smo genocidni narod i doista je Karl Marx bio u pravu da nas treba slistiti sa lica zemlje, kad smo napravili takav genocid u 5 dana. Jel? Ja sam bio oduševljen da ćemo tako čovjeka primiti u akademiji, ali pod navodnicima. Srećom, naravno, ta akademija tada bila na visini zadatka, on nije dobio ni jednu trećinu glasova. Evo sad, stalno me na jednu temu vučete koja mi je uvijek zanimljiva. Dakle, kad u znanosti prevlada ideologija. Evo, treća točka apela povjesničara. Dakle, historiografija je znanstvena disciplina, a ne ideološka batina. Njezina je zadaća istraživati i tumačiti prošlost, ne podređujući se današnjim ideološkim predodžbama i ne služeći današnjim političkim potrebama. Dakle, to smo imali u vrijeme komunizma, a kao da taj bau komunizma, taj dio, kao da prevladava i dan danas. Čujte, pogledajte koji je danas i na vlasti, koja je koalicija i šta su Hrvatska narodna stranka. Vesna Pusić je zajedno, koja je bila dojuče predsjednica te stranke i oni su svi podržavali njezino djelovanje, znači to je ona isprovodila njihovo djelovanje, je bila ona, jedna od onih uz Josipovića najglasnija u zahtjevu da se povuče tužba za genocid protiv Srbije na Ustavnom sudu u Hagu. I srećom, to je nešto strašno. Mislim, oni zapravo su već time i pokazivali tim sucima u Hagu da su zapravo i Srbija i Hrvatska jednako su u tome sudjelovali, pa trebaju zajednički to povući. Da, to je ta teza o građanskom ratu. Ali gledajte rezultat. I pored toga što su oni predsjednik države, ministrica vanjskih poslova su tako nastupali, ti suci su ipak donijeli presudu u kojoj kaže da je Srbija izvršila agresiju na Hrvatsku u cilju stvaranja homogene države ili šire, znači Velike Srbije, i pri tome izvršila niz genocidnih radnji. I nabrajaju sva mjesta u kojima su izvršili genocidne radnje. Današnji političari ne smiju to reći. Vi imate da vam ovi iz Srbije sprovode velikosrpski memorandum 2, u kojima trebaju Srbe na neki način opravdati od agresije, od zločina koje su napravili. Vidite šta se sve dešava danas s ovim izjavama i Vučića i ovoga Vulina i tako, čak i u Hrvatskoj dolaze to govoriti. A pravog odgovora nema. E, u tom je problem, to sam htjela reći. Nisu čak ni oni toliki problem, nego je problem opet ta hrvatska šutnja. Uvijek smo problem mi. Znate, ja sam, jedna moja stara pitalica vam je, znate, koja je razlika između četnika i Jugoslavena? Znate. Ne znam na što mislite, moglo bi se tu. Ovisno, Hrvati su ovakvi kakvi jesu, kažu da nema razlike. Onda ja, kad me smijem to reći, onda kažem da su ti koji to tako tvrde, da su malo... Eto, vidite kako je meni teško razgovarati s matematičarem. Vi tražite točan odgovor, a ja bih mogla ovako sada. Da, točan odgovor je da je četnik pošteni četnik, a Jugoslaven je pokvareni četnik. Znači, gori je Jugoslaven nego četnik. Četnik se bori za interese svog naroda. A ovi se bore za interese tuđeg naroda. Onda svoj narod ne žele, onda su izmislili nekakve nepostojeće Jugoslavene, pa se bore za nešto što ne postoji. Ne prestala im je država Jugoslavija, oni se dalje bore za jugoslavenstvo. Još uvijek su im ta ideologija i im pamet. Ali nikako, nije u svojim snovima. Da, nije u snovima, nego Marks je odredio. Oni jadnici su, ono kako ih je Marks i Engels, kako su ih naučili, tako se oni ponašaju. Jugoslavija je bila samo sredstvo, izvrsno sredstvo da se od Hrvata prave Jugoslaveni. To je bilo mnogo lakše nego prvo da od njih izravno napravi Srbe. Što su Srbi u prvoj Jugoslaviji li željeli. Oni su tvrdili da nema nas, da smo mi Srbi i tako, katolički Srbi i tako. E, onda je ta ideja jugoslavenstva im je dobro za prelazni period. Prvo Jugoslaveni, nestane Hrvata i onda su lako od Jugoslavena napravi Srbe. Pa čak kad je 45. vam je Tito, su naredili komunistima da budu svi Jugoslaveni, da se izjašnjavaju kao Jugoslaveni, osim Srba. Srbi su se normalno izjašnjavali kao Srbija. Jer glupo je njih pet Jugoslavene, pa će onda opet biti Srbi. Ste me sjetili, slučajno mi do ruku prije jedno
3-4 godine došla jedna ogromna velika knjiga koja se zvala Jugoslavenska kultura. Meni se činilo stvarno da sanjam, a u biti zbog čega im je važna kultura i dan danas? Pa uvijek je i školstvo i kultura. Znači, dvije moćne poluge da se djeluje na svijest od malih i stalno da se djeluje u ovom istom cilju koji oni spravili. Vidite koliko su oni borili. Lažim ništa ne predstavlja. Evo, Hasanbegović. Hasanbegović je samo htio malo da, znači, da to ulaganje u tu jugokomunističku paradigmu koja se je dominantna u kulturi, da se to na neki način malo ipak promijeni. Jeli? I oni, zbog toga su oni napravili atak na njega. I onda je sa osnovom lažen. Znači, njegova Kosova kapa je postala ustaška kapa. I njima ništa ne smijete slagati. Zašto je? Laž je Srbima najviše pomogla u povijesti. O Srbima i laži u povijesti. Dobrica Ćosić je napisao pjesmu. Pa, nažalost, laž je zapravo osnovni instrument komunističke ideologije. Ali kažem, Srbi se hvale sa time da im to rade. A komunistička ideologija kod nas je, znači, je zapravo se poklapala interesi Srbije i komunisti je u osnovi, znači, bilo uporeni protiv hrvatskog naroda za ostvarenje ideje Marksa Engelsa o tome da trebaju, mi kao narod moramo znači, nestati sa lica zemlje. Danas se uzmite nekoliko zadnjih portala Hrvati, hrvatski kolumnisti baš ponovo i govore o tome kako je cilj da mi nestanemo, da nestane Hrvata. Svi su bili svjesni toga da je Domovinski rat isto bila zadnja obrana, mislimo da je to zadnja obrana Hrvatstva. Međutim, danas vidimo da je opet se spominje da ljudi dolaze k sebi, znači u njihovim razmišljanjima, onih naravno hrvatskim orijentiranjima, da je opet ugrožen samo opstanak hrvatskog naroda. A za to je u mirnodopskim uvjetima i školstvo i kultura vrlo važno. E sad, školstvo i kultura, mogu ne pitat vas, dakle, kurikularna reforma, uloga Jokića i njegovog tima u cijeloj toj priči. Dakle, opet se politika miješa. Nije problem dok je znanost samo u prvom planu, ali nažalost ovdje iza politike, iza znanosti se krije. Izravno Milanović postavio. Ali kad se postavi na drugačiji način, onda je to problem. Ali kad je onaj koji... Jer to je ideologija. Znači, oni sprovode ideologiju, imaju svoju zadaću i oni to moraju sprovoditi. Znači, u ovom, sve ovom o čemu cijeli dan ja vama govorim i upozoravam, znači, on to mora sprovesti i oni to rade. Pa gledajte da su svi koji su uključeni tu, recimo, ko je još tu uključen? Budak je bio valjda sekretar partije na Filozofskom ili nešto slično. Da. On je isto tu glavni u to uključen. Isto je... Ali upravo je nevjerojatno da znanstvenici koji drže do sebe, dakle, pišu, upozoravaju gdje ne valja, što ne valja, što treba mijenjati. Međutim, njih to uopće ne zanima. Ni u jednom trenutku ih ne zanima jer oni misle da su valjda mjerilo svih stvari iznad svega. Da su oni ti koji su pozvani odradi taj posao, a uopće ih ne zanimaju. Strašno puno koristi su imali u životu njihovi roditelji, zahvaljujući tome. Jednostavno, ljudi nemaju nacionalnog naboja, nemaju, to im nije važno. Ma čak ni ne trebaju, ali zašto? Ali stvar u tome što je, zbog toga su zapravo tako su odgojeni i zato da budu protiv svog naroda. I od toga su imali koristi i toga dan danas imaju koristi. Još uvijek vama dokumenta dobija neka jako izrazito antihrvatska udruga, dobija sredstva od države, dobijaju ove novosti, srpske novosti koje propagiraju antihrvatstvo otvoreno i sve, naravno te sve umjetničke slobode kada su one u pitanju. A od recimo, koja hrvatska društva za izračuvanje Jasenovca nikakva sredstva države ne dobijaju, ima još druga takve i slične ustanove, da ih ne nabrajam. Oni nemaju sredstva od Hrvatska. One koji se bore za hrvatsku državu, nemaju. Ja sve svoje knjige, vidite, ih imam puno, to sve sam sam izdao. Evo primjerice, prošli tjedan u Zagrebu su bile dvije projekcije dokumentarnih filmova o Domovinskom ratu i svaka projekcija je počela, evo mi smo to svojim sredstvima napravili. Ne možete dobiti sredstva. HAVC, ništa, ovo ili ono ministarstvo. Ne, da ne možete dobiti.
nego vas po svim osnovama pokušavaju kazniti. Znači, ja sam znači, kao znanstvenik, rekli ste da pravio jako puno. I, onda nisam ja rekla, nego je to činjenica. Sad ja matematički tom pristupam. I, ali dobro, i onda se moje kolege priređuju, recimo, konferencije meni u čast. I kad je bila za 60. Moj rođendan konferencija u Trogiru, onda nijedan medij to nije prenio. Bilo je iz 30 zemalja oko 130 sudionika diljem svijeta. Bilo je 16 pozvanih predavača. Jedan je recimo bio iz Francuske akademije prirodnih znanosti, ovog gdje je Radman isto član. Jedan takav je bio predavač među tih 16. I niz sjajnih, izuzetnih mediji o tome nisu rekli zato što ja govorim ovo što govorim. Bila je poslije toga konferencija o 1000 mojih znanstvenih radova. Prvi put da je neki iz hrvatske znanstvenik ima 1000 znanstvenih radova u znanstvenim časopisima. Ni slovo. Mjesto da vas na dlanu držimo, na oba dlana. Ne. Zato što sam ja govorim što mislim, izravno govorim i ljudi to ne vole slušati. A evo jedan primjer koji je meni ovako bio znakovit. Pazite, mene kaže, da. Ali zbog toga meni i obitelj ima problema. E, i to je ono najstrašnije od svega. Da, lako je dok križ nosite sami. To je najbolje što ste mogli reći. Jer ovo sve drugo, znate, kad drugi ispaštaju zbog vas, ja se samo utješim da... valjda su nešto imali koristi od ovoga što sam ja u životu napravio, pa kad imaš i koristi, moraš nešto i platiti. Htjela sam vam jedan primjer koji sam ja već spominjala u emisiji, ali meni je jako zanimljiv. Prije par mjeseci jedan naš mladi znanstvenik koji djeluje u Kanadi, bio je ovdje u Dubrovniku, imali su znanstveni skup. Dakle, on se bavi medicinom, dakle, istražuje rak. Ono što sam ja shvatila kada su ga kolege iz jednog informativnog dijela jedne televizije pozvali da se uživo javi, dakle, izravno da se javi iz Dubrovnika, da malo čuje atmosferu. Dakle, njima uopće nije bila bitna atmosfera i to što se događa u Dubrovniku, što govore znanstvenici, nego je smisao bilo jedno pitanje koje je kao slučajno postavljeno, a u biti je bila svrha tog poziva. A pitanje je bilo što on misli o kurikularnoj reformi u Hrvatskoj s obzirom da je to on vani, pa da malo usporedi. I njegov odgovor koji je mene iskreno rečeno šokirao, to je doslovce ovako, gotovo da ga citiram, nek izvole u roku od 3 mjeseca provesti kurikularnu reformu. I meni je sad prošlo kroz glavu, zamislite da sad tom mladom znanstveniku netko kaže izvoli u roku od 3 mjeseca naći lijek za rak. Kako bi on reagirao? Ja ne tvrdim da je kurikularna reforma nešto što se može mjeriti sa istraživanjem tako teške i strašne bolesti, ali hoću reći da je i to jedan proces. Dakle, da ne može se u roku od 3 mjeseca, godinu ili 5, ako treba idemo i 10 godina razgovarati, ali idemo odraditi posao. Dakle, ne može na mora što i to, nego idemo sjesti, idemo se izdogovarati. Čite, u akademiji, profesor Pari, imamo mi otpor za to. I oni su skupljali mišljenje znanstvenika i objavili su knjigu sa tim mišljenjima, koje niko ne, njima i nije važno. Šta misle znanstvenici, oni koji najviše znaju o pojedinim disciplinama koje djece uče u školi, šta oni misle, to im nije važno. Važno je što misli neki mladi, evo taj Jokić, isto ne znam šta je, nije baš neki stari, mladi, ono što kažete, mladi kao taj mladi znanstvenik, oni misle da to mogu nešto uraditi brzo. Ja mislim da je nešto slično, juče, prekjuče sam pročitao i ovaj Glavašević isto izjavio. Evo, imam pripremljeno. Onda baš, ja sam to čitao, imam baš to da čujemo, to bolje da čuju. Dakle, znanstveni Novak Glavašević, saborski zastupnik i član predsjedništva SDP-a Bojan Glavašević komentirao je za Zadarski list izjavu ministra zdravstva Milana Kujundžića kako život počinje začećem. Glavašević tvrdi i upozorava kako je teza ministra tek njegov osobni stav. I sad imamo citat. O tome kad počinje život nema nikakvih konkluzivnih znanstvenih dokaza i svaka teza koja govori suprotno je tek još jedna u nizu laži koje zagovornici pobačaja stalno perpetuiraju, tvrdi Glavašević, podsjećajući na nedavnu odluku Ustavnog suda koji je utvrdio da se pobačaj u Hrvatskoj ne može zabraniti. Eto, a SDP-o Bojan Glavašević po struci je lingvist i sociolog te asistent na odsjeku za lingvistiku Filozofskog fakulteta u Zagrebu. I sad, šećer na kraju.
Tadašnji ravnatelj KBC akademik Željko Reiner odgovorio je Radoloviću, dakle, da predlaže da Ustavni sud zatraži od svih medicinskih fakulteta u Republici Hrvatskoj formiranje zajedničkog tima stručnjaka i znanstvenika koji bi zauzeli stručni i znanstveni stav rukovodeći se svjetskim medicinskim znanstvenim stavovima. Klinika za ženske bolesti i porode KBC-a Zagreb 13. rujna 2009. tako je dostavila akademiku Reineru odgovor užeg vodstva klinike u kojem stoji da su jednoglasno zaključili da život počinje spajanjem muške i ženske spolne stanice. Dakle, gospodina Bojana Glavaševića da, i njemu Novak, sličnih, ne zanima nije, njih struka. Nije ni doktor, njih zanima ideologija. Lingvista, jeli, lingvista koji se zna bolje nego ovi medicinari. Sve to. To je, znači, on je političar, ali mene ne čudi što on tako govori. Ne samo zbog toga što pripada toj jugoslavenskoj opciji, jeli, u hrvatskoj politici i znanosti, nego sjećate se, on je javno, cijela Hrvatska zna kako je on komentirao o braniteljima. Snimljeno u Bujici je bilo, vada, kako se ono ogavno... Busovača, da. Ali znate li, recimo, on je napao isto i naš HOS? Da, znam. A znate li njegov otac je... Ja sam osobno poznavala njegov oca. I njegov otac je govorio da je, zahvaljujući HOS-u, da su HOS-ovci i njihovim hrabrošću i oni su produljili obranu Vukovara. I sad taj Vukovarac pljuje po tom HOS-u. Pa mislim, pljuje po svom ocu zapravo. I sad, kako možete o takvim ljudima uopće i razmišljati? Ja ne volim da smo ga uopće spomenuli. Ja sam vas izazvao, ali bolje da nisam. Jer ogavni su. Mislim, otac si govori da su ovi toliko uradili svojim herojstvom i za obranu tvojeg grada, Stravljenog, a ti pljuješ po njima. Još ste me jednog detalja. Jednom je bio braniteljski skup na trgu ovdje u Zagrebu i na početku skupa pustili su zadnje izvješće njegovog oca. I u tom izvješću se čuje gdje on moli, ovo morate svakako pustiti, pustite to cijelo, razumijete. A on je sutra, preksutra zapravo išao proganjati branitelje i pitati ko je njima dao za pravo da puste to, jer to njegov otac ne bi dopustio. Zamislite, to njegov otac ne bi dopustio. A tamo se i u snimku se čuje pustite to cijelo. Ne, pa ali, mislim... Da, šteta vremena. I uopće nije osoba na koje treba gubiti vrijeme. Mislim, ja kažem, gadi mi se uopće kad razmišlja da ima takvih ljudi koji se tako odnose prema ostavštini svog oca, koji toliko zapravo prezime koje nama svima značilo jako puno, mislim, ostavlja potpuno drugačiji dojam kod svih državnotanih Hrvata, mislim. Nešto sam htjela vas pitati. Zapravo nije lako kad ste tako na tapeti, kad se stalno udara po vama, po mnogima. Da, kako je Thompsonu? Da, jednom će... Ja sam tri knjige napisao Thompsonu. Treća je U tisku. Da, ali nekako kažu kad neko ima kroz život teškoće da mu Bog zapravo da snagu da se nosi s tim. Ali htjela sam reći, pitati je li to vas obeshrabruje? Ili vam zapravo daje motivaciju, a čini mi se da više i u vašem slučaju. Kad oni mislim da njih koliko... obeshrabljuje to što ja postojim. da meni se čini kad bi oni ponekad znali da zapravo djeluju motivirajuće u većini slučajeva, ma u velikoj većini. Pokojni akademik Šperger je meni rekao, već imao 90. kusur godine, kaže, kolega Petrović, ma znate, oni bi vama odgovorili, ali znaju da ćete vi njima opet... Recite mi kad odlazite... Zato mi ne daju, neće mi objaviti. Tako. To je vrlo teško. Recimo ja kad sam, evo, sa Gornštajnima sam imao ne samo ovaj prijem u akademiji, to je posljedica nekih prethodnih slučaja, oni otvoreno lažu. I onda ja u tim novinama pokažem, oni su ovo su rekli, što je neistina, evo, dan citate. Neće ti objaviti. Ako dokažeš da Gornštajni lažu. A njihov naslov je bio akademik Pečarić uporno laže. Ja mogu objaviti lažu Gonštajni, to ima od Boga dano, ali ona Matoša i Srbe parafraziram, ali to objavio je samo hrvatski tjednik, znači Hrvatsko slovo, Hrvatski tjednik Danas ili takve novine koje nemaju nakladu kao Slobodna Dalmacija gdje oni objavio. Oni na 100.000 primjeraka u to vrijeme, a ti objaviš negdje za 5, jel' tako.
ne možeš už objaviti. Ja sam akademik, a Slavko Gonštan je, ako ima srednju školu, ima dobri. Ali on je vrhunski njihov. Vertikala, znanstvena i kako god hoćete. Imamo još 10 minuta. Pa dobro. Nažalost, samo 10 minuta, da. Ali svašta bismo još rekli, ali premalo je vremena. Htjela sam pitati, kad putujete van, kad se srećete s vašim kolegama, znanstvenicima, jesu li oni zainteresirani što se događa ovdje u Hrvatskoj? Razumiju li oni što se događa? Jer mi smo dio Europe, može netko reći, primjerice, briga na što se događa razumiju u Španu. Razumiju li Hrvati u Hrvatskoj? Da. Zgodna priča, još negdje 1991. kad je bio rat i kad je počeo sukob u Bosni i Hercegovini, ja sam bio tada u Australiji. I tada se na hrvatskim radijima govori o tom sukobu. Ste rekli 91. ili 40. Da, 91. Dobro. Šta sam rekao 41. Učinilo mi se, ali nisam sigurno. Vjerojatno mislim da sam toliko star. Dobro. Onda se ja govori, kad sam došao nazad, i pustio sam snimak, snimili su tamo naše ljudi, dali smo snimak i pustio sam snimak bratu, sam pokojnom koji je bio županijski sudac. On je meni rekao kako si ti mogao to tamo shvatiti, a mnogi u Hrvatskoj to ne razumiju. Isto mi se dogodilo kad sam taj isti snimak pustio jednome Hrvatu iz Sarajeva koji je nakon došao u Hrvatskoj i koji je rekao da ga niko ne razumije kad imam priča što se tamo dešava. On nije nikomu u Zagrebu ne vjeruje o to što je. Ja sam mu prije što mi je on rekao, ja sam mu pustio što sam ja govorio o tom sukobu i onda je on bio šokiran da sam ja to vidio. I onda mi je, jako lijepa mi je uspomena na tu temu. Ja sam, znači, na hrvatskim radima u Melbourneu, voljeli su me i dan danas me znaju zvati telefonom da se javim u emisije. I bila je jedna emisija poslije je ja sam govorio što ja vidim o ratu i tako. Godinu dana poslije sam ponovo došao i tada je baš to je bila godina kad je Tuđman bio u Australiji. Dan poslije toga u Melbourneu ja dođem, bila je neka zabava u Sunshineu, ja dođem, bila među Hrvate i jedna supruga jednog našeg konzula me pitao, profesore, pa kaže, pa vi ste opet tu, a nisam znala, a baš sam se sinoć vas sjetila. Ja kažem, dobro, kako? A kaže, pa kad smo ostali, bila je večera sa predsjednikom i poslije večera je predsjednik u nama, kad je malo ljudi nas ostalo samo iz veleposlanstva i tako, u povjerenju govorio o situaciji tamo kod nas. I na to onda sam se vas sjetila sve, govorio ono što ste vi nama prošle godine na radiju. E to sam htjela reći da su neki ljudi na sreću ispred svog vremena, njima nije na sreću zato što svi ostali gledaju. Svi vas napadaju i onda poslije 2-3 godine kad skuže da ste bili u pravu, opet vas napadaju. Da, ali evo primjerice ovo sad što se događa u Hrvatskoj, ovaj slučaj Agrokor, ja mislim da će mnogim Hrvatima, pa i neki događaji koji su bili prije, da su zapravo Hrvatima prilično jasno sad već otvorene oči. Što se događa ne vjerujem, i da nas ne vjerujem, još čeka. Da će opet za ove nemojte me plašiti, molim vas. Za sljedbenike Maša Inglesa će opet glasovati. Nemojte me plašiti. Mada je simpatično mi je na kraju ipak što se njih tiče da je, sam pročitao negdje, ako je to istina, ne čitam Bernardića, ali on kaže da su ga počeli napadati od kad je rekao da mu je otac bio branitelj. E, to je to što moje kolege još prije par godina su govorili da će se dogoditi u SDP-u. Da će zapravo SDP-ovci, kako vrijeme bude prolazilo, sve više i više shvaća da zapravo je Hrvatska naša domovina. I da će... E, samo lako je meni za vas, vi ste mladi, ali ću ja to doživjeti. Pa, nikad se ne zna. Nikad se ne zna koliko je kome određeno. Bernardić je sjedao u klupi sa mojom čerkom u osnovnoj školi. Tako da, dovoljno je mlad, možda bude više takvih, ali mislim, među njima imate svakakvih. Ema, I doista bih volio taj vaš optimizam da doista pobjedi. Ja se zapravo svim suradim, ja pokušavam da omogućim ljudima da što više onoga, kako ja to osjećam, da prenesem drugima, da bi se to ostvarilo, jeli, da ljudi počnu voljeti, da budu ponosni na to što su. Ja sam
uvijek bio ponosan, nigdje nisam išao vani, ovo što ste govorili, a da nisam, da sam se bilo kako drugče postavio nego da sam ja kao Hrvat i da sam ja u onome što sam postigao, da sam postigao jako puno, da sam to kao Hrvat postigao, da sam Hrvat i da na taj način promičem znači, o našem narodu i o svima nama nešto najljepše. Jer kad oni tamo hvale mene, oni će zaboraviti kako se ja zovem, ne znaju ni u Hrvatskoj baš puno, ali će oni tamo vani uvijek zapravo, oh, onaj što je puno uradio, to je Hrvat. Znate što, doista je teško uvijek slušati kako mladi Hrvati odlaze van, ali ja sam sigurna oni koji možda o tome nisu razmišljali, jer tek kad čovjek izađe van, kad se odmakne iz svog prostora, koje ono podrazumijeva da je takav, da je njegov, kad se odmakne, tek onda zapravo shvati vrijednost tog prostora, tog grada, te ulice, te kuće, obitelji. I nekako ja osobno mislim, a to često govorim da je zapravo negdje pred ulazak Hrvatske u Europsku uniju poljski veleposlanik tada rekao na jednom skupu da to što će se dogoditi Hrvatskoj, a dogodit će se da će mladi jako puno odlaziti van, da se događalo i Poljskoj, i rekao je jednu rečenicu koja mene stalno tješi i dopustite mi da vjerujem u nju, a to je, ali ne brinite se, najveći dio njih će se brzo vratiti nazad. Čim se stvari ovdje... Mene to asocira na onu rečenicu, ono pismo koje je Kissinger Tuđmanu napisao. Znate, da, znam na koju rečenicu mislite, da. Je. Proći će vremena pa će se tek onda shvatiti zapravo njegova veličina. A mislim da je to i Alija Izetbegović isto rekao. Da, ali Kissinger baš nije bio na hrvatskoj strani pa je to ipak napisao. Jel? Da će shvatiti ljudi veličinu samog predsjednika. Danas oni svi govore i vidi se, ali još uvijek mi se je dojam da oni to samo koriste kad su im za izbore potrebno, da na neki način da prikrivaju neke druge svoje... Da, ja sam čak sigurna sam kad ovako gledam koliko blate hrvatske branitelje, dakle one koji su stvorili svojom krvlju ovu državu. Dakle, da će neće proći puno vremena iza njihova života, da će zapravo ljudi htjet čut što su oni proživjeli, što se to 91. događalo iz njihovih usta, jer su oni akteri, ne od onih koji će to prenositi. Svaka čast, naravno, povjesničarima koji uredno bilježe i povezuju i govore što je bilo. Ali da će hrvatski branitelji opet biti ono što su bili 91. A 91. godine biti hrvatski branitelj, biti blizu hrvatskog branitelja je bila doista velika čast i ona i ponos. Ta riječ, fali nam to u životu. Pa, svo vrijeme i sve te silne knjige koje sam ja pisao uvijek su bile u cilju da se očuva taj i da se ponovo vrati taj ponos koji smo... Ja sam jednom napisao da su to tih 10 Tuđmanovih godina, 10 najponosnijih godina u mom životu. Da. Tada kad smo svi stvarno bili ponosni i narod. Mada, kažem, ovi su djelovali ispod pitanja, nisu se smili javno javiti. Recimo, evo, ja vratim se za Dom spremni. Ista priča vam je bila sa Kunom. Samo što je tada isto imali Tuđmana koji ih je malo išamaro 2-3 puta i uradio onako kako hoće. Ove današnja vlast, oni popuštaju po svim tim ucjenama koje imaju, oni nevjerojatni da maknu ploče u Jasenovcu koje je podignuta hrvatskim braniteljima. To što je sveto, hrvatski branitelji su dali svoj život i oni potkusuravaju neke svoje ideologije na njima. To ne zamislimo. Pa ministar branitelja vam je rekao, Medved vam je rekao prije 2-3 dana, ne znam, kako treba vratiti dostojanstvo hrvatskih branitelja. Ko je dopustio? Kako smo mi to država da dopustimo da izgube oni svoje dostojanstvo? Da se oni proglašavaju ustašama samo zbog toga što su po definiciji ustaše oni koji se bore za hrvatsku državu. Jer oni su, Srbi su to govorili za vrijeme rata. To sam na početku već rekao. I vi imate ljude u Hrvatskoj kojima ništa ne znači kad čuje da neko danas kaže za branitelje nešto slično. Ili uspoređuje da je važnije šta su ustaše u Drugom svjetskom ratu govorili nego oni koji su stvarali Hrvatsku. Da nije važnije ono što je ova hrvatska država je stvorena, stvorili su i hrvatski branitelji. I ono što su oni koristili, to ne može niko dovesti u pitanje. Niko. Zamislite vi koja je zapravo povijesna čast sudjelovati u nečem tako veličanstvenom kao što je stvaranje države, stvaranje hrvatske države. Čite, ja mogu raditi protiv nje koliko god hoće, ali to, taj osjećaj, te emocije,
ne mogu nam nikad oduzeti. Pazite, ne samo to. Mene su u akademiji su me razapali na križe. Jedna moja knjiga se zove Hrvatski genocid. Napravili Zečeve od Srba. Znate na šta je naslov. Milošević je posle Oluje usporedio svoje hrabre, brani one, kako oni kažu, junake, sa Zečevima. Ja sad to stavim u naslov. Asocijiram Miloševića. Meni u akademiji nisu htjeli da poslali poziv drugim kolegama akademicima na predstavljanje te knjige. Iako su mi predstavljači dva izuzetna čovjeka koji su jako zaslužni za Oluji bili, znači admiral Lošo i Miroslav Tuđman koji je također general. Predstavljači takvi, neću u akademiji pismo gdje se poziva na tu knjigu, a zapravo radi se o Miloševićevim riječima. Ali u drugom kontekstu, pa akademić, evo mi smo došli do 60. minute. Da, evo, hvala vam puno što ste bili naš gost. Ja se nadam da ćemo se opet sresti ovdje u studiju, srećemo se i na promocijama knjiga, srećemo se to i na... To su uvijek sredstvo. Da. Evo, ja mislim da će uskoro biti ova treća moja knjiga o Thompsonu, jedna je sa Kovačevićem, ja sam Matom Kovačevićem, koja se zove se Thompson pjesmom za Hrvatsku. Pa ćemo se tamo vidjeti. Hvala vam lijepa. Hvala i vama i pozdrav još jednom svim gledateljima vaše televizije. Evo, a meni preostaje još da vas pozovem da budete i za tjedan dana s nama. Imat ćemo dva gosta, oni će doći iz jedne prekooceanske države. Čućemo kako Hrvati tamo žive. U biti oni su između dva kontinenta, pa ćemo čuti kako je ovdje, kako je tamo kad dođu odavde, kako je ovdje kad dođu s onog mjesta. Neću vam namjerno reći imena, bit će jako zanimljivo. Vidimo se za tjedan dana. Srdačan pozdrav!